dame i gospodo, dozvolite mi najprije da se poklonim sjenima heroja koje gledamo na fotografijama u ovoj sali. Da nije bilo njih, ne bi bilo Crne Gore, ne bi bilo ni nas ovdje. A ako zaboravimo na njih, a počeli smo to temeljno da činimo, neće ih biti. Vidim tu lijevo na slici mladog cetinskog skojevca Gojka Krušku. Na molbu njegovog oca davno sam napisao svoju prvu knjigu. I sjećam se, mada sam dosta toga zaboravio, da je u toj knjizi bila jedna pjesma ispjevana povodom čina njegovog vješanja na Balšića Pazaru. Jedan stih iste pjesme je glasio: 3 dana niko da ga posjeti, a noć snježna, gotovo bijela. 3 dana mrtvog niko da posjeti, sem pahuljice što s visina sleti i poljubi ga mjesto majke usred čela. Slava vam, ljudi, hvala za ono što ste učinili, a milo mi je što se ovaj skup održava u ovoj sali da se podsjetimo njih, jer Crna Gora danas njih treba i da slijedi njihov put. Drugče joj nema spasa.